Dobar dan svima, sve vas lijepo pozdravljam na tiskovnoj konferenciji Mosta nakon velike nedjeljne pobjede. Zajedno sa građanima Metkovića u nedjelju smo napravili veliko djelo, nismo se prepustili apatiji, beznađu i onom poznatom pritisku da se ništa ne može učiniti. Građani Metkovića su pokazali da se može kad smo svi zajedno i kad smo skupa odlučili napraviti korijenite promjene u ovom gradu. Građani Metkovića su nedjelju odlučili da je nedjelja dan za nešto novo, ne samo nešto novo u politici, nego nešto novo u životu Metkovića, našeg grada i nas sami kao grada. Ne bi bilo dovoljno reći samo hvala, to bi bilo preformalno i premalo. Zato pozivamo sve građane da u sljedeću nedjelju koja nam dolazi dovršimo most za jedan novi i ponosni Metković. Grad Metković je grad koji je na ovim proteklim izborima u prvom krugu bio grad sa jednom jako velikom izlaznošću od 67,5%, čime su građani pokazali da im je stalo do grada i da je politika oruđe kojim se može nešto u gradu promijeniti. Mi smo svjesni da će građani Metkovića od nas u ove 4 godine koje dolaze puno tražiti i mi očekujemo da oni od nas puno traže. Jamčimo im da nećemo spavati dok ne nađemo odgovore na sva njihova pitanja i traženja. Ali u nedjelju 2. lipnja molimo ih da ne zaspu i da svi zajedno pokažemo budnost do kraja. Pozivamo ih da izađu na izbore u najvećem mogućem broju, jer smo samo njih izabrali za koalicijske partnere i mi kao kandidati za zamjenika gradonačelnika i Božo kao kandidat za gradonačelnika ne želi u nedjelju 2. lipnja pobijediti za sebe, nego za Metković. I zato potpunim plebiscitarnim izlaskom na izbore pokažemo da nam je stalo do Metkovića. Vidite ove naše majice i natpise na kojima piše 100% za Metković. Znači, time želimo pokazati i pozvati građane da izađu u punom broju na izbore i da Metković bude tako simbol demokracije u Hrvatskoj. Pozivamo i one koji nas ne podržavaju da također izađu na izbore i sudjeluju u neposrednim izborima za gradonačelnika koji su vrhunac demokracije. Neka Metković bude grad s najvećom izlaznošću u Republici Hrvatskoj i neka dobije pridjev najdemokratičnijeg hrvatskog grada. Želimo Metković kao simbol slobode i demokracije, a ne jednoumlja i šerifovanja kao što je do sad bilo. 100% za Metković, Nikola Grmoja, Katarina Ujdur i dr. Božo Petrov. Dobar dan svima. Evo, ja ću samo nastaviti na Nikolu. Velik dio posla smo odradili. Mi to volimo reći da smo odradili teži dio posla, ali ne želimo se uljuljati i idemo do kraja punom snagom. Situacija je takva da se kreće od 0-0, imamo prednost domaćeg terena, ali ne smijemo se opustiti. Naš cilj je da Božo bude izabran, da posao koji smo odlučili raditi možemo odraditi u potpunosti. Moramo se zato svi potruditi i nemojte dopustiti da rezultat od prošle nedjelje uspava jer druga strana ne miruje. Moramo mobilizirati sve one koji su već bili, a i one koji nisu bili. Što reći evo o Boži, a da već ne znate. Ja ga neću previše glorificirati, ali vam samo mogu garantirati da je to čovjek koji je spreman podnijeti žrtvu za ovaj grad i spreman je raditi pošteno za ovaj grad. Svjestan je što ulazi, njegov jedini interes je interes grada, svatko će mu pomoći svojim glasom drugih 6. a nakon toga ćemo mu pomoći da prvo očisti ovaj grad i da ga pokuša dignuti sa koljena na koja je davno pao. Neće mu biti lako jer teško je kročiti stazom u koju nije utabanan put, ali zato svi smo ovdje da mu pomognemo. Ja dajem svoju riječ za ovog čovjeka jer danas ne bi bila uz njega. Pomozite nam drugi 6. da napokon vrijedan i pošten čovjek uđe na vrata gradskog poglavarstva i počne raditi dobro za dobro grada i svih nas skupa. Hvala. Dobar dan svima.
Sjećam se prve tiskovne konferencije koja je bila skoro točno prije 6 mjeseci. Tada smo vapili da se grad probudi. Sada, 19.5. vidjeli smo da se grad probudio i itekako. Grad Metković bio je prvi po izlaznosti građana na izborima, 67.5%. Rezultat za pohvaliti. Mi smo zapravo zadnja 2-3 mjeseca samo to i govorili. Izađite, glasujte po svojoj savjesti, po onome što vi smatrate da je najbolje. Ne trebate glasovati ni za nas, ali izađite tako da znamo kakvog gradonačelnika Metković želi. Da ne bi bilo jednog dana mi ovoga nismo htjeli ili priča Metković zaslužuje nekoga drugoga i slično. Hvala svim građanima što su se odazvali, a ja ih isto tako molim, neka ovaj put bude još veća izlaznost. Govoriti koga ćete zaokružiti, vi najbolje znate. Znate kakve su stvari bile posljednjih godina, vi znate je li vam treba promjena ili vam ne treba. Katarina je rekla, ne bi trebalo nas sve ovo uspavati. Slažem se s Katarinom, jedna je utakmica dobivena, a druga utakmica tek počinje. Mi jesmo dobili prvu, ali za drugu se isto tako trebamo potruditi jednakim angažmanom. Molim sve građane Metkovića da izađu, da još jednom potvrde da li je ono što žele MOST ili žele drugu stranu. Hvala svima. Hvala onima što su prepoznali MOST kao onu promjenu koju oni žele. Isto tako hvala i onima što su izašli, glasovali za nekoga drugoga. Drago mi je što su svi iskoristili svoje demokratsko pravo, što nisu ostali kući. Još jednom pozivam sve, 2.6. izađite, glasujte po svojoj savjesti. Hvala vam. Može pitanje kako se pripremate, jer ima nekih aktivnosti. Pa evo, ste sinoć vjerojatno skup najavljen je bio, kako je bilo na skupu, kakav bi odaziv? Pa kao i do sad u kampanji, znači bilo je preko 500 ljudi, kao na svim dosadašnjim otvorenim sastancima. Samo su ljudi nekako bili opušteniji, atmosfera je bila nekako razdraganija. Osjetio se jedan novi vjetar. I to je dalo svima nekakvo ohrabrenje i bez obzira na to neki plaše rad i druga strana, mislim da ako Metkovci izađu na izbore, da jednostavno MOST je pobjedio, da tu pobjedu treba samo potvrditi. I vjerujem da će građani to napraviti, a evo ova rukavica koju smo danas basili, kažete aktivnosti, upravo ovo kampanja 100% za Metković. Znači idemo oboriti rekord, idemo napraviti od Metkovića grad rekorder u izlasku na izbore. Tako da je to sada primarna akcija koju će MOST provoditi u ovom preostalom dijelu kampanje. Znači pozivati ljude da izađu bez obzira na to jesu li za nas, nisu li za nas. Znači idemo od Metkovića napraviti simbol demokracije.